Filmska runda je revija kratkometražnog hrvatskog filma i znaju nas ljudi pitati zašto kratki film ili što je to zapravo kratki film. I baš iz tog razloga smo odabrali tu formu jer dosta ljudi zapravo nije upoznato sa tim pojmom što je kratki film. A činjenica je da zapravo svaki autor je krenuo sa kratkim filmovima, što na svojim akademijama, što profesionalno. Kratka forma je zapravo nešto od čega se i kreće, a gdje se može i ostati. Ovogodišnja filmska runda koja se održava od 25. do 27. svibnja u Osijeku donosi nam puno osječkih premijera, kratkih filmova nastalih u profesionalnim i studentskim produkcijama. To su dakle glavna dva bloka u kojima gledamo festivalske filmove i studentske filmove. Uz to, jako nam je drago da ćemo imati i blok u čijem je fokusu snimanje, što se nadovezuje na našu profesiju u fokusu, koja je ova godine snimanje, i u njoj prikazujemo zapravo filmove osječkih direktora fotografije nastalih u profesionalnim produkcijama. Jedna od glavnih značajki snimanja je zapravo oblikovanje svjetla, jer bez svjetla nema ni filma, odnosno počinjemo samo s mrakom. Tako i mnogi filmovi zapravo i počinju sa nekim mrakom i ulaze u fade in ili fade out, tako završavaju sa mrakom, ali zapravo sve što se događa između je manipulacija svjetla. Tako da su po meni u ovom programu jednako bitni snimatelji kao i redatelji koji su zamislili kako bi film trebao izgledati. Odlučili smo se sa svjetlošću pozabaviti i u našem edukativnom dijelu programa. Dakle, radionica za najmlađe, radionica kamere obskure, jedne analogne tehnike izrade fotografije, održala se početkom svibnja pod mentorstvom Luke Matića iz Osijeka, te su sami polaznici zapravo imali priliku iskusiti kako je to raditi fotografije na jedan stari način, a imat će ih prilike doživjeti uživo na izložbi vezanoj uz dječju rundu. U suradnji sa bacačima sjenki pripremili smo bogat dječji program u dječjoj rundi i sa multimedijalnih radionica FRUM koje su se održavale diljem Hrvatske. Odabrali smo najbolje filmove i prikazat ćemo ih djeci. Užasno smo sretni zbog toga da imamo zapravo premijernu rundu u kojoj ćemo prikazati dva filma snimana u Osijeku od osječkih autora. To su film Tragovi koji je realizirao Toni Balog prema ideji Marija Matokovića, te film In Star, zapravo sniman na filmsku traku na 16 mm i 35 u režiji Edgara Njarija. Uz te programe postoji bogat edukativni program u kojem smo uspjeli snimiti zapravo jedan spot koji nas čeka također premijerno na filmskoj rundi kao iznenađenje. Filmska runda sigurno ne bi bila ista bez naših dragih volontera koje mi interno volimo zvati rundulje i rundaši. To su ljudi koji su na raspolaganju nam kroz cijelu godinu i koji ulaze u cijelu priču sa svim svojim resursima koje posjeduju i jako smo ponosni na njih i nadamo se da je ljubav uzajamna. Ja sam krenula volontirati zato što sam bila nezadovoljna u ovom gradu, kao i mnogi ljudi danas. Znači, primijetila sam i oko sebe da su ljudi nezadovoljni, znači nemaju posla, nema dovoljno sadržaja, događanja. I uglavnom sam bila u atmosferi da se ljudi žale stalno. Ja sam bila jedna od tih ljudi koji se stalno žale na nešto. I onda sam shvatila u nekom trenutku da zašto ne pokušam nešto promijeniti. Jedna od akcija koju smo organizirali bila je zapravo akcija lažnog snimanja u kojoj smo namjerno zaustavljajući ljude na promenadi pokušali inscenirati jedan lažni filmski set u suradnji sa glumcima, sa studentima glume Umjetničke akademije u Osijeku, te smo pozvali zapravo slučajne prolaznike da samoinicijativno postanu statisti u našem snimanju.
Odaziv je bio poprilično velik, svima je to izgledalo jako zanimljivo, mi smo se super zabavili i nadamo se da smo barem na kratko doveli neki mali filmski duh u grad na Dravi. Osijek je grad u kojem su se nekoć snimali filmovi, mjesto iz kojeg potiču mnogi filmski autori, filmski djelatnici i postoje ljudi koji žele raditi film. To je negdje naša poanta, okupiti sve te ljude, potaknuti ih na razgovor i onda se sve dalje već dogodi.